Skijalište Savin Kuk prvog dana ove godine imalo je između 250 i 350 skijaša. Taj podatak ohrabruje, kaže direktor turističkog centra Durmitor. Mogu slobodno reći da smo i na neki način i zadovoljni s obzirom kakva je situacija u Crnoj Gori sa koronavirusom. Na radost svih nas ove godine imamo dovoljnu količinu snijega od pola metra na polaznoj stanici do metar na vrhu. Iz turističke organizacije Žabljak najavljaju popuste hotelskog smještaja i ski pasa od 4. januara i do 30% i neće se stati na tome. Početak je godine negdje obećavajući i gledajući sliku sa skijališta Savin Kuk i sve, ostaje naravno optimizam. Vjerujemo da ćemo imati opet solidnu zimsku sezonu koja će nam negdje evo pomoći da dobijemo novi elan i da se nekako bolje pripremimo za ljetnju turističku sezonu. Posjetilaca ima i u ski centru Vučije. Prvi dan je skijanja, danas počela sezona. Tek ću vidjeti kako je staza i to sve. Snijega ima dovoljno, pa ćemo vidjeti kako će biti. Za sad je sve okej. Okay. Staza je dosta dobro pripremljena, pa nadamo se samo da će ovako ostati i da još snijega malo pane i bit će dobro. Staza je uređena, a zbog epidemiološke situacije dio programa na Vučiju je otkazan. Tokom zimske sezone strogo će se poštovati sve epidemiološke mjere. Ove godine izostaće snow dance i dnevne žurke, ali u planu smo i realizaciju oko nekih izleta po Krnovskom masivu, naravno s određenim brojem ljudi. Snijeg od gotovo pola metra u pojedinim mjestima na sjeveru donio je posla i putarima. Iz Automoto Saveza Crne Gore rekli su nam da su svi putevi prohodni i podsjećaju da je na snazi zabrana međugradskog saobraćaja vikendom.